Uspjeli smo, ljudi. Vratili smo se u Hrvatsku 2 tjedna prije nego što smo trebali. Kako će sama reagirati kad me Jasmina, moja zaručnica, vidi? A ubit će me. E da, imam cvijeće. Znate, malo sam nervozan. Vidjeti nakon 3 mjeseca. Tko zna što se sve u ovo vrijeme moglo dogoditi? Možda se udebljala. Spremni, ajmo unutra. Romano, zašto si? Mogu objasniti. Jasmina, što se događa? Daj, čekaj, ajde, stani polako. Šta si? Romano, molim te. Ubila si? Ne, ajde, samo smiri se, polako, diši. Jesi dobro? Ne, tko je to? Što se dogodilo? Zašto si ga ubila? Poštar, niko bitan. Ajde, samo Čekaj, sjedni. ko će nama sad donosit poštu? Daj samo sjedni, sve ću ti objasniti. Ma nemoj. Pa da me izbodeš. A nisi možda mislio da je mene htio ubiti, a? Ne znam. Pa nije, ubila sam ga jer je bilo lako, shvaćaš? Vidjela sam kako me gleda dok mi daje račune. Nisam se mogla suzdržat. Romano, oprosti, nisam te htjela ozlijediti. Jesi gladan? Ima mesa u frižideru. Što je s tobom? Šta radiš? Zovem ti mamu. Što misliš da radim? Čekaj, ti ćeš ozbiljno zvat policiju prije nego me saslušat. Znam da imam problem. Mislila sam da sam ga se riješila, ali... Ne znam, zaručili smo se opet i bila sam pod stresom i opet sam to počela raditi, nemam pojma. Ne mogu se baš pomoći. Još ove kolegice na poslu, to je toliko bezobrazno, to je strašno. To je... Uopće mi nije bilo žao ubiti jednu od njih. Ne znam, ljudi su takvi... Ali to su ljudi jednostavno, to... Ti si onda otišao u Kanadu. Ne znam, baš me je bilo strah. Bila sam usamljena. Varala si me. Ne, šta ti je? Ne bi ti to nikad napravila. Samo sam ubijala. Pa odlično. Zaručnica me serijski ubojica. Ne zovi me tako. Makni taj nož. Ne slušaš me. Doslovno me ne slušaš. Da si me slušao, vidio bi da imam problem. Pa ženo, čuješ li ti sebe? Imamo mrtvog čovjeka u stanu, a ti sad napadaš mene. Ja ne mogu vjerovati. Koliko možeš sebičan biti? Kako sam sad ja sebi... Ne mogu si pomoći, uvijek kad sam pod stresom moram ubijat. To 13. godine kad sam prvi put vidjela krv na sebi. Moj brat i ja penjali smo se na granu i ta grana je pukla, probila mu je bedro. Krv je špricala na sve strane i na mene. Prosti, nisam znao. Zašto mi nisi rekao? Ne razumiješ, uživam u tome. Uživam u osjetu krvi. Počelo je s vjevericama i miševima i onda ispiti u srednjoj ljude sam počela ubijat, shvaćaš? Teško je to. Kad jednom počneš, ne mneš stat. Ja me voliš još? Naravno, ja smijem. Čak sam ti tvoj najdraži cvijeće. Kako možeš voljeti tako čudovište? Svi imamo svoje probleme. Nisam znala kako da ti kažem. Htjela sam stat, ali nisam mogla. Trebala sam ti reći prije vjenčanja. Jasmina, nemoj. Prosti, ja ne mogu više. Ne mogu više. Romano, puj! Vidiš? I ja imam svoje probleme koje sam ti trebao reći. Daj mi svoj mobitel.
Nema više tajni. Nema više tajni. Nikad ne znate kad će vas bolja polovica iznenaditi niti kako. Zato pazite se. Sretno.